Ja vam prije svega ne mogu mnogo toga reći u cilju probitaka njegove obrane. Dakle, sad vam samo mogu kazati utoliko da će danas tijekom dana biti vršene istražne radnje na način da će se pretraživati njegov stan, automobili i njegove poslovne prostorije. I očekujemo da će to danas tijekom dana biti gotovo i onda po nekakvom redu zbivanja očekujemo ispitivanje unutar usluga. I to je to. I gdje se vaš klijent sada nalazi? On je sada u svome domu i vrši se trenutno radnja istrage, dakle radi se pretraga njegovog stana. Kad očekujete da će biti pretraga? Pa traje će to jedno duže vrijeme, budući na inkriminaciju koja mu se stavlja na teret, bit će od izuzetne važnosti da tijela kaznenog progona ove radnje koje su namjerili obaviti, da te istražne radnje obave danas tijekom dana. Nije očekivati da će to biti u nekakvom kratkom periodu, jer tih nekretnina ima više. Imate li saznanja koliko se ljudi još povezuju u ovom slučaju u ovom trenutku? Za sada ono što ja imam informacije da se uz njegovo ime veže još jedno ili dva imena, više ne znam. Jesu li to oba zaposlenici Porezne uprave? Ne mogu vam to otkrivati. Za sada vam to ne mogu otkrivati. Dobro. Ne možete nam reći na što ga se zemljiče? Ne mogu vam to. Šta on na to kaže? On zna što pa još ništa, dakle još ništa, dakle još nismo u fazi njegove obrane, dakle još smo u fazi tih istražnih radnji, pa ćemo vidjeti kada dobijemo u pisanoj formi onaj činjenični opis što ga uopće smatraju da su njegove uopće poduzete radnje. A jel možete reći što policiju zanima, jesu li to osobna računala, dokumentacija? Vrlo vjerovatno da će tu biti pretrage mobitela, pretrage kompjutera i tako sve. Znači sam ja to u komunikaciju sa određenim osobama koja je sporna? Vrlo vjerovatno. Koliko je tih lokacija koje još trebaju obići letos? Ja mislim da je za sada na spisku 4. Jesu sve u Zagrebu?